ali je svakako minimalno muljanje, a tiče se odnosa sa Mamićem. Ponovno jučer, na dnevniku, Turudić ponavlja argument koji je iznio i nama na odboru, a to je da on nije mogao 98. godine znati da će Mamić biti kriminalac. Nije. Slažem se, nije mogao to znati. Ali je li mogao znati da se potencijalno radi o osobi odgovornoj za kaznena djela, kada se sastao s njim, vozio s njim u autu, nakon što je čovjek izašao iz istražnog zatvora na jamčevinu? Pa ja mislim da je mogao. 98. nije, ali tada je sigurno mogao. Činjenica da sudac Turudić ne vidi ništa sporno u tome da on kao sudac se nalazi sa čovjekom koji je pod istragom i izašao iz istražnog zatvora, vozi se s njim u noći u autu po gradu Zagrebu, govori o njegovoj kompetenciji i mogućnosti da uopće bude kandidat za glavnog državnog odvjetnika, a govori i nešto o tome treba li ostati uopće sudac.